Zajedno s profesionalnim fotografima koji u Splitu počinju djelovati oko 1860. potkraj 19. stoljeća pojavljuju se i fotografi amateri. Među njima je istaknuto ime Luciana Morpurga. Rodio se 1886. i djetinjstvo proveo u kući svoga strica Vida Morpurga. Četiri stoljeća stara splitska židovska obitelj odigrala je važnu ulogu u povijesti i kulturi grada. Najistaknutiji član, Lucianov stric Vid Morpurgo, bio je uspješni industrijalac koji je u Splitu vodio destileriju pića, političar koji je odigrao ključnu ulogu u hrvatskom narodnom preporodu u Dalmaciji, izdavač i knjižar, te pokretač mnogih kulturnih i privrednih inicijativa u gradu. U tom kulturnom krugu stekao je mladi Luciano široku naobrazbu i ljubav prema rodnom gradu. Nakon završetka gimnazije 1907. preselio se u Rim, gdje je živio i djelovao do smrti, no uvijek se smatrao Splićaninom, što je i pokazao potpisujući se i poslije u Italiji s Palatino. Dolasci Luciana Morpurga, obitelji u Split, bili su česti i tada je redovito snimao grad. Njegove brojne fotografije zoran su prikaz gradskih zbivanja u prvom desetljeću 20. stoljeća. Te nam snimke ne prikazuju ni onaj spomenički, ni onaj turistički Split, nego samo malen mediteranski grad sa svojim zanimljivim i privlačnim osobinama, upoznajući nas s društvom i vremenom koje je iščezlo. Važno je gledati i teme kojima se Luciano Morpurgo bavio ovdje u Splitu, prvenstveno da spomenem kupalište Koščina. U to vrijeme najvažnije javno kupalište u Splitu toga vremena. To je zabilježio baš on kako i kupači, jer bilo je odvojeno kupalište na muško i ženski odio, kako muški kupači gledaju preko zida, na drvenog zida, tamo na ženski dio. Jako mu je omiljeno bilo šetati Marjanu i snimati i šumu i puteve na Marjanu, vidjelice na Marjanu. Osim Marjana, vrlo mu je omiljeno bilo snimanje na rivi, gdje osim žalobnih povorki koje su kretale od crkve Svetog Petra prema konačnom odredištu groblju na Sustipanu, koje je on snimao i one vesele. Igranje tombole na Sudamiju, povorke koja je išla na Sudamiju, također i brodove Puljiza koji su se privezali uz obalu Splitske luke i tu prodavali voće i povrće. Nije bilo lako i snimati to voće koje je bilo izloženo na bancima, ali također na jednim pomičnim mostovima između obale i broda, tako da i to voće se i povrće u stvari pomicalo zajedno sa brodovima. Jedno od mjesta koje je Luciano Morpurgo često posjećivao tijekom boravaka u Splitu jest sinagoga. Smještena u nekadašnjem židovskom getu, naslonjena na zapadni zid Dioklecijanove palače, splitska sinagoga iz 16. stoljeća jedna je od najstarijih europskih sinagoga, koja i dalje ima svoju izvornu namjenu. Morpurgo je fotografirao i njezinu unutrašnjost te dragocjenosti koje je čuvala. Na sreću, jer su 12. lipnja 1942. talijanski fašisti opljačkali splitsku sinagogu, a arhivsku građu zapalili na obližnjem Narodnom trgu. Morpurgove su nam fotografije tako jedini dokaz o onom dijelu fundusa koji je nestao. Uz sinagogu Morpurgo je na fotografijama zabilježio i ostale kulturne vrijednosti grada, tada nevelikog, ali kulturom i spomenicima prošlosti, bogatog Splita.
I nakon odlaska u Italiju, Luciano Morpurgo se nastavio baviti fotografijom. U Rimu je snimao za talijansku enciklopediju. Za izdavačku kuću La Dalmacija objavio je brojne monografije talijanskih pokrajina sa svojim fotografijama. Usto bavio se i pisanjem. Svoje djetinjstvo je on opisao u svome dijelu, u svom rukopisu, kasnije tiskanoj knjizi Quando ero fanciullo, gdje opisuje u stvari njegove prve kontakte, kad je prvi put vidio fotoaparat, kad je nabavio fotoaparat, njegov rad i dalje nabavku literature za bavljenje fotografijom i također i njegov atelje koji je izradio u Rimu ispod stubišta u jednoj kući. Sve negative na staklenim pločama od oko 36.000 fotografija darovao je talijanskoj vladi i danas se čuvaju u arhivu talijanske fotografije, Centralnom institutu za fotografije i dokumentaciju u Rimu. Muzej grada Splita u 2 je navrata otkupio presnimke 400 Morpurgovih fotografija koje svjedoče o povijesti tada malenoga i intimnoga grada. Fotograf, pisac i izdavač Luciano Morpurgo umro je u Rimu 1971. godine. Nažalost, nije pokopan u rodnom gradu, premda dio njegove obitelji počiva na slikovitom starom židovskom groblju smještenom na istočnome obronku brda Marjana. Groblje, koje postoji još od 1573. danas je kulturno-povijesni spomenik osobite važnosti i zakonom je zaštićeno.